Cibalija Hrvatski dragovoljac, dvoboj ekipe koja se bori za ulazak u Supersport HNL i ekipe koja se bori za ostanak u prvoj nogometnoj ligi. S 8 prvenstvenih utakmica bez poraza, Vinkovčani su dočekali crne ratnike koji su u posljednjih 12 susreta upisali tek jedan trobod. Dobro pogledajte travnjak sada i na kraju utakmice. Neke stvari bit ću vam puno jasnije, pa tako zašto i nismo vidjeli puno. 9. minuta, prvi udarac Cibalije. Ubacio je Dario Rugašević, od bloka u korner pucao Andrija Bubnjar. Ponovno prijete domaći, lopta je preletila Kruza, Robert Perić-Komšić na pamet šalje u prostor za Karla Išasegija, blok Ivana Žutića. Minutu i pol poslije, još jedan udarac Bubnjara, još jedan blok, još jedan korner. Ubačaj iz kuta izveo je Rugašević. Edi Smajić s prve vratnice loptu prenosi na drugu, gdje je u mrežu posprema Bubnjar za Cibalija 1, Hrvatski dragovoljac 0 od 31. minute. Treći ovo sezonski pogodak desetke nebesko-plavih. Prvi ozbiljniji pokušaj gostiju bio je ove Ante Mateja Jurića, no on ide točno u Filipa Kovačevića. 6 minuta poslije i najbolja prilika je dragovoljca u prvome dijelu. Branimir Čavar diže u sredinu, pokušaj glavom Tonija Vinogradaca dva puta pogađa gredu da bi u konačnici Jurić promašio loptu. Bilo je to sve od prvog poluvremena, krećemo na drugo, pogledajte travnjak još jedno. I ovu dionicu bolje otvaraju momci Tomislava Radotića. Proigravanje Brune Unušića do Išasegija skreće Žutić, međutim rezultat se ne mijenja. Odapinje koju minutu kasnije i Dominik Dogan, kroti to Mario Marić koji odmah pokreće kontru. Duga lopta preskače Išasegija, Vinogradac asistira na drugu vratnicu za Brunu Zdunića za od 78. minute Cibalija 1, Hrvatski dragovoljac 1. Dolazimo do 82. minute i do trenutka u kojem ćemo citirati priopćenje Hrvatskog dragovoljca. U igri možemo poštivati rezultat, ma koliko sudačka odluka za penal bila dvojbena u 84. minuti. O tome govori novinarska loža iz Vinkovaca, ne mi. Bio je to duel Ivana Marića i Dominika Dogana. Sudac Antonio Melnjak pokazao je na bijelu točku. Gerald Dioke iz kaznenog udarca dolazi do prvog pogotka ove sezone. Cibalija 2, Hrvatski dragovoljac 1, 84. minuta. Mogli su domaći staviti točku na i u 89. da je na drugoj vratnici Patrik Stanić pogodio ono što je teže promašiti nego pogoditi. A mogli su i gosti na kraju izvući bod u posljednjim trenucima susreta. Povrata Mihovila Šutala, bomba Seta Moatenga ide preko grede. Na kraju Cibalija 2, Hrvatski dragovoljac 1, a pogledajte i travnjak. U idućem kolu Dugopolje stiže u Siget, dok u trenutačno najvećem derbiju drugog razreda nogometa Cibalija igra protiv Rudeša.